održao sastanak sa potpredsjednikom vlade i ministrom obrane Damirom Krstičevićem, koji me izvijestio o za sada poznatim okolnostima nakon pada školskog aviona na trenažnom letu koji se jučer popodne dogodio u Biljanima Donjim. Još jednom smo zajednički izrazili žaljenje i evo ovaj put još jednom i osobno u ime cijele hrvatske vlade, obiteljima dvojice hrvatskih vojnika, pripadnika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, izražavam najdublju sućut. Kao što znate, jučer je na konferenciji za medije ministar Krstičević kazao da podnosi ostavku. Mi smo danas održali razgovor na tu temu. Ja osobno ne vidim niti jedan razlog gdje bih mogao na bilo koji način povezati njegovu političku odgovornost sa činjenicom da se srušio ovaj avion. No, istodobno sam razumio iz našega razgovora da ga ova situacija osobno izrazito pogodila. On je sam bio vojnik, bio je zapovjednik gardijske brigade u Domovinskom ratu, general Hrvatske vojske, moj najbliži suradnik u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a isto tako i u vladi evo već 4 godine, i iznad svega moj prijatelj. I budući da ja njega cijenim i kao čovjeka i kao prijatelja, odlučio sam prihvatiti ovu njegovu ostavku i to u zajedničkom dogovoru, ne zato što smatram da je za nešto odgovoran, jer to ćemo u konačnici, ja mogu danas kategorički reći da on sigurno nije odgovoran, jer je između ostaloga kao ministar nakon prve nesreće koja se dogodila krajem siječnja poduzeo odgovarajuće promjene i u samoj bazi u Zemuniku i u cijeloj hijerarhiji koja se odnosi na vojnu strukturu MORH-a, a odnosi se na Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Ovakve se, nažalost, nesreće događaju i žao mi je da je osobno pogođen toliko da je praktički apelirao da u ovom trenutku napravi jednu pauzu od dužnosti koju je obnašao u mandatu naše vlade. Još jednom kažem, poštujući ga, ja sam tu njegovu ostavku prihvatio.